povezane sa odnosima sa susjednim zemljama, traže određeno vrijeme da se mogu primijeniti. Tako i gospodarski pojas, vaditi ga sada iz konteksta i postavljati pitanje zašto nije proglašen ranije, to čine oni koji nemaju institucionalnu memoriju i ne sjećaju se koji je težak put Hrvatska prolazila od svoje neovisnosti preko ulaska u Europsku uniju, u NATO savez. Dakle, sve ima svoj trenutak i svoje vrijeme. Proglasiti gospodarski pojas jednostrano dovodi do toga da zaoštravaš odnose sa susjednim državama, pa onda možda trpiš neke druge posljedice, kao što se je to događalo tijekom naših pregovora o ulasku u Europsku uniju. Sada su očito sazrili uvjeti i kroz dogovor, pregovore sa talijanskom stranom idemo u smjeru proglašenja isključivo gospodarskog pojasa. Što da u Bosni i Hercegovini nije na onoj razini na kojoj bi trebao biti, Hrvati su konstitutivan i jednakopravan narod sukladno svim dokumentima i koje je potvrdila u konačnici međunarodna zajednica, međutim situacija na terenu nije takva. U samoj Federaciji Bosne i Hercegovine stalni je pokušaj majorizacije od strane većinskog bošnjačkog naroda. Srbi su se zaštitili kroz Republiku Srpsku. Dakle, ono što će Hrvatska inzistirati i na čemu uporno inzistira je da se osigura jednakopravnost i konstitutivnost hrvatskog naroda u cjelini. I ispod toga se neće i ne smije ići i Hrvatska će tu zaista se postaviti vrlo tvrdo braneći interese hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini.